U ime Boga, milostivog samilosnog. Poštovani gledaoci, assalamu alaikum i dobra vam večer iz našeg teheranskog studija. Pratite emisiju Nostalgija. Jučer je obilježen Međunarodni dan žena, 8. mart, a da podsjetimo historijski, 8. mart kao dan žena ustanovljen je kao znak sjećanja na veliki protest žena koji je zapravo se desio daleke 1857. godine. Naime, bio je to protest žena koje su bile zaposlene u jednoj fabrici tekstila u New Yorku. Međutim, kasnije se taj dan zapravo simbolički uzeo kao simbol borbe žena za ravnopravnost, društvenu, socijalnu, za njihova ekonomska i politička prava. Međutim, mi u današnjoj emisiji nećemo govoriti o politici niti o tim historijskim dešavanjima. Zapravo, iskoristit ćemo ovaj datum zapravo kao povod da u našoj emisiji govorimo o majci. Majci, zapravo simbolu svega. Majka nas je donijela na ovaj svijet. Majka je brinula nad nama dok smo bili bolesni. Majka je pregledavala naše zadaće, odgajala nas. A kasnije, također kad smo odrasli, ostali smo svakako važan dio njenog života i majka nas uvijek prati u svojim molitvama. Naime, kad smo bili djeca, ovaj datum 8. mart, mi smo u ono vrijeme obilježavali kao dan žena i kao majčin dan. Naravno, mi smo ga zaista i tako doživljavali. Mi djeca imali smo nepisano pravilo u školi, a to je da smo se zapravo takmičili ko će svojoj učiteljici donijeti ljepši buket cvijeća. Naravno, obično je to bilo poljsko cvijeće kojeg smo lijepo aranžirali, a isto tako često smo uz taj buket učiteljici poklonili i čestitku. Bio je to ručni rad kojeg smo sami napravili. Obično je to bio neki lijepi crtež s posvetom. Naravno, mislim da su naše učiteljice bile jako sretne zbog tih poklona, iako su se ti pokloni svake godine ponavljali i jako su ličili jedan na drugi. Međutim, zapravo su bili ispunjeni našom ljubavlju, pažnjom, a i zahvalnošću prema svojoj učiteljici, koja nam je zaista u ono vrijeme, u ona zaista daleka vremena, bila druga majka. Naravno, ne samo učiteljice, poklone su svakako dobile i naše majke. Poklone su dobile i naše bake, tetke, strine. Sjećam se, u ono vrijeme smo odvajali iz svog džeparca kojeg smo skupljali godišnje, odvajali smo jedan iznos kako bismo majci za 8. mart mogli pokloniti lijepi poklon. Onda bismo trčali u dućan, a oni su opet, naravno, za tu priliku nabavljali posebne, zgodne male poklone. Sjećam se, u naše vrijeme to su bile male porculanske figurice. Vjerujem da naše majke i dan danas u svojim komodama drže upravo te male porculanske figurice koje ih zapravo posjećaju na nas, na one davne dane i te zaista lijepe, prelijepe trenutke. Majka je vječna inspiracija. Ona nas je, kao što sam rekla, donijela na svijet i zaista nosimo u sebi dio njenog bića. O majci su pisali mnogi umjetnici, napisani su mnogi stihovi, a isto tako napravljena su i brojna umjetnička djela, naslikane su vrhunske slike i napravljeni vrhunski kipovi. Majka, kako to zvuči gordo. O majci je pisao i Dragutin Tadijanović, istaknuti hrvatski pjesnik koji je rođen u Rastušju kod Slavonskog Broda 1905. godine, a umro u Zagrebu 2007. godine. Dragutin Tadijanović je pjesnik kojeg smo redovno čitali i analizirali u školi, na čijim smo stihovima učili čak i stilske figure. U prvoj fazi njegove poezije mladi pjesnik iz rodnog Rastušja, dakle, odlazi u Zagreb na školovanje, tako da zapravo ostaje mitski povezan sa svojim rodnim krajem, prirodom i djetinjstvom rodnog Rastušja,
To se naravno reflektira i u njegovim pjesmama. A sigurno se sjećate, vjerujem da vam je barem jedan od ovih naslova ostao u sjećanju, Visoka žuta žita, Žene pod orahom, Dugo u noć, U zimsku bijelu noć, Sunce nad oranicama, Da sam ja učiteljica, Moja baka, Blagosilje žito i tako dalje, a u svima njima zapravo izbija autentičnost izgubljenog djetinjstva. U to vrijeme u Tadijanovićevoj poeziji prevladava osjećaj osamljenosti i otuđenosti. Jedna od takvih pjesama je i pjesma Dugo u noć, u zimsku gluhu noć. To je zapravo pjesma je sličica koja je zabilježila samo jedan trenutak dok stara majka u gluhoj zimskoj noći tka platno, a vani pada snijeg. Rekli bismo idila koja je usto protkana i osjećajima, nabijena emocijama, prije svega tugom zbog daljine i osjećajem usamljenosti. Poslušat ćemo sada tu lijepu, preljepu pjesmu koju smo učili kao zadaću na pamet, a u interpretaciji Zrinka Kapetanića. Dugo u noć, u zimsku glupu noć. Dugo u noć, u zimsku gluhu noć, moja mati bijelo platno tka, njen pognut lik i prosjede njene kose, odavne već zališe suzama. Trak lampe s prozora pružen je čitavim dvorištem, po snijegu što vani pada, u tišini bez kraja, u tišini bez kraja. Anđeli s neba nježnim rukama spuštaju zmrzle zvijezdice na zemlju, pazeć da ne bi zlato moje probudili. Dugo u noć, u zimsku pustu noć, moja mati bijelo platno tka, o majko žalosna, kaži, šta to sija u tvojim očima, dugo u noć, u zimsku bijelu noć. Nadam se da ste uživali ovim prelijepim osjećajnim stihovima, a isto tako se i prisjetili onih davnih dana kada smo ih i učili na pamet. Naravno, majka je opjevana i u mnogim pop, da tako kažemo, pjesmama, a o njoj su pjevali mnogi izvođači, a među njima svakako i Đorđe Balašević. O Đorđu Balaševiću smo govorili u jednoj naših prethodnih emisija, posvetili smo mu cijelu emisiju. Naime, Đorđe je bio zaista izvrstan i izvođač, ali i kantautor, i pisac pjesama i muzike. Muzički kritičari su jedno vrijeme govorili da je Đorđe Balašević toliko savršen da više ne može napisati pjesmu bolju od prethodnih. Međutim, nakon toga je objavio pjesmu Mati. Pjesma je odmah oduševila njegove fanove i mnogi je zapravo slušajući plaču jer je pogodio u srž, zato što slušajući stihove ove pjesme zapravo svakako se sjetimo nekih trenutaka iz svog vlastitog života, kako kažu, dira nas u dušu. Naime, Balašević je pričao kako je kad se rodio njegova majka htjela da mu da drugo ime. Htjela je da ga nazove Zoran, pošto je bio rođen rano ujutro u zoru. Međutim, njegov djed je insistirao da ga nazovu Đoka, pa su se potom nekako nagodili i on je dobio ime Đorđe. Međutim, Balašević je sam govorio kako baš i nije bio oduševljen svojim imenom, ali kako se tokom vremena na to ime naviknuo. Naravno, poznato je još iz njegove biografije da njegovi roditelji nisu baš bili oduševljeni njegovim pozivom. Naime, Balašević je odlučio da se bave muzikom, a oni su htjeli da se bavi geografijom koju je i studirao. Da napomenemo i činjenicu da je Đorđe bio prilično mlad i puntovnik i da je napustio srednju školu, mislim negdje u trećoj godini, da bi se zatim kasnije opet vratio školi i studiranju. U svakom slučaju, bez obzira što su njegovi roditelji bili protiv toga, on je, kako je rekao, na svakom koncertu čuvao dva mjesta za njih.
Ova pjesma je, na neki način možemo reći, mješavina sna i jave. Naime, Đurđe kaže u svojim stihovima kako je snio majku i kako je vidio upravo onako kako je nekada izgledala dok je bila mlada u laninoj haljini s borom na čelu zbog zapravo brige njegove zbog jedinice koju je dobio u školi. Naime, u njoj je prisutna zapravo želja da se vrati u prošlost, da se vrati u djetinjstvo, da se vrati u ona vremena koja su progujala, a iz kojeg svi mi nosimo vrlo, vrlo lijepa sjećanja. Kako kaže Đole, majke više nema, niko više ne strahuje što kasni. A što bismo zapravo svi mi dali da se vrate ti lijepi trenuci iz djetinjstva? Kako kaže Đorđe Balašević, nadiru pahulje ko horde minulih vremena. Niko ne strahuje što kasnim, što me nema sputa. Pogledat ćemo sada Đorđevu izvedbu Mati, pa predlažem da pogledamo zajedno. Opet sam snio majku na praznični dan i kao lutnja, bruj slutnja, šta bi značio taj san. Poklica izneta pod dud, ko kad me čeka od nekud. Sve mi se manje sviđa kad budem u pravu. Sanovnik s masnim slovima, lako je to sa snovima. Nešto mi teže ide kad tumačim javu. U oku tamni odsjaj divljeg lešnika i tu od skora nova bora zbog jedinca grešnika. Lanena letnja haljina sa vezenim detaljima, taman uz krupne tufne na baštenskoj kanti. Ulej bujnog šeboja, u tom snu mlađa nego ja, onakva kakvu bih i želeo da pamtim. O mati, vesnik, ni to me ne raduje više. Prošlo je zauvek, severac pustolinom briše. Čim dirne vode mirne, hvata se led i ravno je u nedogled. Nadiru pahulje o horde minulih minuta. Niko ne strahuje što kasnim, što me nema sputa. Da li zima dušu ima, noć ustaje. To što me prati ne odustaje. Kao što sam rekla na početku, ovu smo našu nostalgiju posvetili svim majkama. I nakon ovih Balaševićevih stihova koji izgledaju tako jednostavno, koji su zapravo tako duboki, višeslojni, možda kad poželimo nešto reći o majici, na neki način ostanemo bez teksta. Uglavnom, nastavit ćemo ovu našu romantičnu i nostalgičnu atmosferu posjećajući se na još jedno veliko djelo, još jednog velikog pjesnika, ovoga puta ruskog. Naime, radi se o Sergeju Aleksandroviću Jesenjinu, rođenom 1895. koji je umro 1925. godine
i koji je, ako se sjećamo školskih dana, imao prilično buran život, kao naravno i veliki broj pjesnika. Naime, on je kao sljedbenik ruskih simbolista pisao poeziju posvećenu selu i prirodi, vrlo melodioznu i s puno metafora. Međutim, drugi ciklus njegovog stvaralaštva poprima malo ozbiljniji ton i zapravo su to više bile osobne ispovijesti. Isanjinova poezija svakako je stekla poklonike i izvan granica njegove domovine, a sigurno se sjećate i toga da je potkraj života živio kao bohem, što se naravno osjećalo u njegovoj poeziji, da bi eto svoj život okončao samoubistvom. Međutim, svakako iza pjesnika, pa čak i puntovnika, obično ostanu velika djela, a jedna od prelijepih pjesama koja je ostala iza Jesenjina je svakako pjesma Pismo majci. Toliko prisno i toplo, istovremeno i prepuno nježnosti i tuge i nostalgije. Nakon svega, nakon što nas svijet zaguši, kako kaže Jesenjin, kad čemer osjetim u sebi, ostaje još jedino sjećanje na majku koje svojom toplinom grije ozeblo srce. Majka je jedina utjeha. Opet je tu naravno čežnja za povratkom u rodni kraj, za starom trošnom kućicom koja je nudila toplinu i sigurnost. I ova pjesma je pisana jednostavnim stilom. Majka u trošnom kaputu iščekuje zabrinuto svog sina, a on joj šalje pozdrav, ali i nadu da će se vratiti. Tako jednostavno rečeno, a tako snažno. Mnogi su od nas i ovu pjesmu izvodili i učili zapravo, imali su je u svom školskom programu, a vjerujem da mnogi od vas znate barem po neki stih iz ove pjesme na pamet. Sada ćemo vam prikazati jednu isto tako jako lijepu snimku, Pismo majci u izvedbi Zrinka Kapetanića. Jesi li živa, staričice moja? Sin tvoj živi i pozdrav ti šalje. Nek uvečer nad kolibom tvojom one čudna svjetlost sjaj dalje. Pišu mi da viđaju te veoma često, zbog mene zabrinuto, i da ideš svaki čas na cestu u svom trošnom starinskom kaputu, u sutonu plavom, da te uvijek isto priviđenje muči, kako su krčmi finski nož u srce mi zaboli u tuči. Nemoj strah, umiri se, draga, od utvare to ti srce zebe. Tako ipak propio sam, nisam, da bih umro ne vidjevši tebe. Još uvijek sam nježan i srce mi živi samo snom, da što prije pobjegnem od jada i vratim se u naš niski dom. Vratit ću se kad u našem vrtu rašire se grane pune cvijeta, samo nemoj da u ranu zoru budiš me ko prije 8 ljeta. Nemoj budit od sanjane snove, nek miruje ono čega ne bi. Od večera rano zamoren životom, samo čemer osjećam u sebi. I ne uči da se molim, pusti, nema više vraćanje ka starom. Ti jedina utjeha si moja, svjetlost što mi sija istim žarom. Se. I nemoj da te viđaju onako zabrinutu. I ne idi svaki čas na cestu u svom trošnom starinskom kaputu. Sada ćemo se malo okrenuti Sevdahu.
Sevdalinka, tradicionalna narodna pjesma u Bosni i Hercegovini, koju uglavnom vežemo uz osjećaje čežnje, ljubavi, rastanka, boli. Naravno, ona je prije svega nastala u narodu kao folklorna narodna pjesma, da bi potom kao formirani u obliku ušla u muzičko stvaralaštvo. Mi smo u našim emisijama i prije neke muzičke blokove, tako da kažemo, posvetili himzi Polovini, koji neki smatraju ocem bosanske sevdalinke. Naravno, postoji mnoga druga istaknuta imena, a danas ćemo se prisjetiti jedne sjajne interpretacije Nedžada Zalkovića, koji je inače u svom životu snimio više od 60 albuma i počeo se baviti pjevanjem sa nepunih 18 godina. Svakako, prva asocijacija na njega je njegovu sevdalinku i pjesma Ne klepeći na nulama, opet posvećena majci. Naravno, mnogi smatraju da je ovo narodna pjesma, da je to izvorna pjesma stara više stotina godina, ali zapravo komponirana u 20. stoljeću, izveo je prvo Husein Kurtagić uz Ibrahima Dedića, a naravno izvodili su je mnogi, Toše Brojevski, Alen Slavica, Ibrica Jusić, Zrinka Posavec, Zvonko Bogdan, Tereza Kesovija i mnogi drugi. Međutim, kad spomenem ovu pjesmu, svi pomisle odmah na Nedžada Zalkovića. Naime, Ne klepeći na nulama je pjesma na koju nitko zaista ne može ostati ravnodušan. Pjesma koja izaziva emocije i zbog koje često puta i krenu suze. Pjesma posvećena majci koje više nema. Posvećujemo ovu pjesmu svim majkama, našim dragim živućim majkama, kojima želimo puno zdravlja i sreće u životu. A ja se pozdravljam, opraštam se od vas, poštovani gledaoci, želim vam ugodan nastavak večeri uz ove prelijepe stihove. Assalamu alaikum iz našeg Teheranskog studija.